U današnjoj temi ću vam govoriti što će se u vašem tijelu dogoditi ukoliko redovito odlučite piti čaj od nečega što se naziva čuvar kuće. To je jedna vrsta specijalne biljke koja čak raste u ekstremnim uvjetima i podrijetlom je negdje iz Europe, a danas raste praktično u cijelom svijetu. Poznaje se od davnina, čak postoje određene vrste spisa, dakle u 9. stoljeću Karlo Veliki je u svojim, dakle, ajmo tako reći, osobama ili kojima je bio u kontaktu i seljanima kojima je bio okružen redovito, rekao je da uzgajaju specijalne vrste biljaka. Njih je bilo nekakvih 70-ak i nešto, a specijalno navodio da svi moraju praktično u svome kućanstvu koristiti čuvar kuću. Ona se od davnina koristi u, dakle, zdravstvene svrhe. Ja ću vam danas reći što možete očekivati ukoliko pravite čaj i na kraju emisije ću vam dati, dakle, recept kako bi ovaj čaj samo takav napraviti. Mi kada govorimo o samoj čuvar kući, ona je znanstveno poznata pod imenom Sempervivum tectorum. Ljekovita je biljka podrijetlom iz Europe i može rasti u većini vrsta tla, a može se čak vidjeti u sjenovitim, neplodnim i suhim područjima. Također može rasti na ekstremnim temperaturama, bilo hladnim ali ekstremno vrućima, i ovih dana zbog svoje sposobnosti napreduje izuzetno dobro. Širi se, dakle, praktično cijelom svijeta i mi kada govorimo o ovakvoj vrsti, dakle, biljke, mi čuvar kuće danas znamo otprilike 40-ak ili malo više, dakle, vrsta ovoga tipa, i ona je ona biljka, kako bi rekla, ima one specijalne zelene listove koji su dugački recimo nekoliko centimetara. I mi kada govorimo o njezinoj povijesti, čak su Rimljani smatrali biljkom ljubavi, uzgajali su izvan na svojim prolazima. Čuvar kuća se nije uvijek smatrao ljekovitom biljkom, ima je razne namjene izvan čisto ukrasnog. Ono što možemo reći danas, ova vrsta biljke je zbog svog kemijskog sastava izuzetno, dakle, bitna. I vi kada redovito koristite, dakle, samu čuvar kuću, a možete ju koristiti u čajevima, recimo čak tinkturama, prahu, možete praviti određene vrste napitaka, smjesa, vi možete koristiti za razne vrste perspektiva. Međutim, što je nama jako bitno reći, istraživači kada su, dakle, promatrali samu čuvar kuću, u njoj su našli specijalne vrste antioksidanasa i specijalne vrste, dakle, sastojaka. Mi kada govorimo o čuvar kući, ona sadrži tanin, biljnu sluz, prije svega ima određenu koncentraciju smole, kalcijevog malata, mravlju i jabučnu kiselinu. Istraživanja pokazuju da ima u sebi vrijedne antioksidanse koji se nazivaju flavonoidi i određene vrste, dakle, samih ugljikohidrata. I ono što je, dakle, bitno za reći, vi ukoliko imate čuvar kuću, vi kada nju želite napraviti kao sami čaj, ona se pravi na specijalan način. Ono što ću vam ja preporučiti, koja je najjednostavnija verzija. Dakle, uzmete nekoliko listova same čuvar kuće, recimo 2 do 3 lista, lijepo ga dobro operete i isjeckate na sitne male, dakle, komadiće, i takvu ćete vrstu nekoliko tih listova čuvar kuće staviti u jednu posudu. I u tu posudu ulite nekakvih 250 ml vode i stavite na sami štednjak, uključite vatru i dopustite neka voda zavrije. Vatru na štednjaku izgasite, poklopite samo posudu, nekakvih 15 minuta neka stoji, neka čuvar kuća, dakle, ispušta u samu tekućinu one svoje bitne sastojke. Nakon svega toga samo procijedite čuvar kuću i onda imate jedan čaj koji ima recimo unutra 200 do 250 ml tekućine. Vi to nećete odjednom kao takvog popiti, osobno bi trebali ovu jednu vrstu šalice, dakle, piti recimo 3 do 4 puta dnevno po recimo 1/4 same šalice. Dakle, 3 do 4 puta dnevno, dakle, ne odjednom šalicu popiti, i onda možete očekivati zdravstvene blagodati. Prije svega, dakle, čuvar kuća ima značajnu mogućnost poboljšavanja vaših probavnih tegoba. Pa ukoliko ste jedna od onih osoba koja ima napuhanost, nadutost, žgaravicu i slične vrste probavnih tegoba, vi ćete sa čuvar kućom rješavati. Ukoliko imate problema sa infekcijom mokraćnog sustava, čuvar kuća će vam ovdje biti izuzetno, dakle, blagotvorna. Čuvar kuće kao takva je izuzetno dobra za liječenje hemoroida, čak je dobra za kontrolu šećera u organizmu. Izvanredno je, dakle, dobra kod osoba koji imaju, dakle, grčeve u stomaku, imate problema možda sa teškim menstruacijskim ciklusima, što je izvanredno, dakle, bitno za reći. Isto tako, vi kada redovito koristite čuvar kuću, dakle, vodite mi računa da je jedan od onih lijepih biljaka za prirodno uklanjanje parazita u organizmu. Dakle, ukoliko imate parazitske infekcije, imate mogućnost
da se pomogne sa samim čajem od čuvar kuće. I vi kada redovito koristite čuvar kuću, dakle ona vam je izuzetno dobra za smanjivanje stresa i omogućuje vam bolji i kvalitetniji san. Isto tako redovito korištenje čuvar kuće detoksicirate vaš organizam, čak imate antikancerogena djelovanja kao što su na rak maternice, čak probleme sa srcem i određene vrsta upalnih tegoba u vašem organizmu. I to je nešto što čuvar kuća radi. Dakle, ono što je interesantno reći za nju. Nemate izuzetno puno znanstvenih studija kao možda more drugih biljaka koji to pokazuju, međutim od pamtivijeka se ova vrsta čuvar kuće koristila za ove i još puno drugih određenih vrsta perspektiva. Dakle, može se koristiti čak ako imate određenu vrstu, recimo infekcije uha. Čuvar kuće je odličan prirodni lijek za upal uha. Kada su pitanju bolovi u uhu, prirodno liječenje je uvijek prvi izbor. Njezin sok rastvara višak skrućene smolene i cerumena u uhu i općenito smanjuje bol, što znači da trebate nekoliko svježih listova čuvar kuće prepoloviti i sjediti par kapi soha u samo bolno uho, što je bitna situacija. Dakle, možete liječiti upalna bolna uha ili ukoliko imate čak tegobe vezane za određene vrste kožnih poremećaja, pa recimo čak imate, opekline, posjekotine ili možda imate nekakve ekceme, dermatitise i sl. Radi svojih antiupalnih i septičkih svojstava vi možete recimo čuvar kuće napraviti sok i onda takvu vrstu soka praviti obloge i stavljate recimo na ta kožna oboljenja, pa vam to može pomoći. Međutim, za današnju emisiju smo rekli, dakle, čaj od čuvar kuće može vam pomoći iz ovih perspektiva. Pratite uskoro moj kanal, govorit ću vam što će se dogoditi i kako ćete praviti recept od čuvar kuće i meda za specijalno ova vrsta stanja i puno drugih. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ja se toplo nadam da vam se sviđaju moji videozapisi. Ukoliko je takva situacija, bilo bi izvanredno lijepo od vas. Ukoliko se još niste pretplatili na moj kanal, dakle ovdje dole ispod videozapisa da kliknete na ikonu zvona, kliknete na ikonu pretplati me. Iste sekunde ćete postati dio moje velike zajednice, mojih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta, a ja kao i uvijek ću se potruditi svima vama dati najbitnije zdravstvene informacije koje će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala najljepše što me pratite do druge emisije, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas. Prezentacija moje knjige Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti će se dogoditi u Beču, u Austriji. 27.4. subota u 20 sati. Adresa prezentacije knjige i eventa će biti u Lunger Cityu, Gablenz 11. Cijena ulaznice je 15 eura i možete ju kupiti u Cepter shopu u Lunger Cityu od 9 do 21 sat radnim danom ili narudžbom na e-mail koji imate dolje ispod videozapisa. Da, moji dragi gledatelji, prezentacija knjige, moje druženje sa svima vama će biti u Beču 27.4. Pozivam sve vas koji želite mene osobno vidjeti, želite me upoznati, želite možda dobiti i kupiti moju knjigu sa mojim osobnim potpisom, bit će mi jako drago vidjeti vas sve vas. Dakle, 27.4. Beč u Lunger Cityu, subota u 8 navečer. Vidimo se.